igramo sutra protiv odlične ekipe budućnosti I to će biti još jedno veliko iskustvo za moje igračice koje stiču neophodno iskustvo za igranje velikih utakmica. Mogu reći da sam zadovoljan kako smo odigrali prvo poluvrijeme protiv Orlova u posljednjem kolu domaće lige I da je to recept sa fokusom I sa borbenošću I naravno, naravno sa velikom, velikom željom da napreduju, da to prenesemo I sutra da odigramo opet neki period dobro, što će biti veliki plus za nas.